Na 800 metara mi idemo proglasiti 400 metara prepone. Treće mjesto osvojio je Franko Novokmet, Zagreb, 57.33. Drugo mjesto osvojio je Vito Carlo Fadini, Agram, 57.12. I prvo mjesto, novi prvak je Lovro Rosandić, Ivan Zeljevac, 55.56. A mi smo ušli u posljednji krug na 800 metara za mlađe seniore, tamo predvodi Andrej Belčić iz Karlovca, prati ga Ivan Bojnović, tamo se sad izdvaja i Niko Kožu. Pa ovo će biti definitivno zanimljiva završnica. Evo tamo nam ulaze Andrej Belčić i Ivan Bojnović, podržimo ih jednim velikim pljeskom. Evo stvarno zanimljiva završnica, Niko Kožu tamo drži treće mjesto. I evo, čini se, napeto da samo kraje, čini se da će Andrej Belčić odneti ovdje sa 1.50-1.21.